Hvala lijepo. Premijeru, u strategiji spominjete bioraznolikost, s čime se slažem. Međutim, u isto vrijeme šaljete zakon o zabrani korištenja autohtonog sjemena na tržištu. Da li to za vas nije kontradiktorno, da li je to sramotno u ovome trenutku kada trebamo poticati domaće OPG-ove, domaće sjeme, autohtono? Također spominjete održivi razvoj, slažem se. Međutim, činjenica je da još uvijek, tu je i ministar nadležni Ćorić, moju Cetinu ulazi otvorena kanalizacija iz Sinja. I apsolutno ništa se ne poduzima nego što se tijekom te aglomeracije, tog natječaja, se uvijek poništavaju te javne nabave dok se drugim gradovima to oprašta ili se potpomaže. U Cetinu vam utječe, pogledajte što, cijela Dalmacija ovo pije, premijer. U Rijeku, Bistru, u Cetinu. Da li ćete moći riješiti pomoći sa tih 150 milijuna kuna priko nadležnog ministra ugroze okoliša da u Cetinu ne ulazi fekalije? Izvolite odgovor. Hvala lijepa. Drago mi je da vi podržavate strategiju, njen sadržaj, njen smjer i u pogledu bioraznolikosti i u pogledu održivog razvoja. Što se tiče konkretnih tema koja se odnose na sjeme, o tome ćemo voditi raspravu. Ministrica poljoprivrede je otvorena za sve sugestije u vezi te teme, a što se tiče čistoće Cetine, evo ja predlažem da ministar Ćorić vidi sa nadležnim službama kako bismo izbjegli ovakve situacije onečišćenja, a vi u tradicionalnoj maniri uručivanja bilo papira, aviona ili boca, možete njemu i uručiti tu bocu onečišćene vode. Sigurno će on uzeti sa sobom i misliti na vas dok je bude gledao. Hvala vam. Kolega Tomaš.